to realno, odnosno je li se moglo relativno brzo saznati koji su to kapaciteti Geodetskog fakulteta, može li Geodetski fakultet napraviti taj posao za koji je zadužen ili će morati ići prema podizvođačima? Mi smo mala zemlja, što je i prednost i mana. U ovom slučaju to je prednost, to se može saznati ako već ne znaš. Ako znaš, onda ne trebaš ni saznavati. Međutim, to se moglo saznati u okviru, recimo, 1 sata. Ako ništa drugo, nazoveš dvojicu ljudi da provjeriš informaciju koje vladaju u potpunosti tom materijom. Da, dakle, to je bilo moguće i nije učinjeno. Da li namjerno ili ne, to je druga stvar, ja bih rekao namjerno.